Heute Nachmittag wollen wir uns mit Israel in der Prophetie beschäftigen, und zwar mit 40 erfüllten Prophezeiungen über die Endzeit. Živimo li doista u posljednjem vremenu? Danas ćemo se pozabaviti temom Izrael u proročanstvu i to o 40 ispunjenih proročanstava u posljednjem vremenu. Povezano s time, principijelno postavljeno pitanje, da li doista živimo u posljednjem vremenu ili ne? Pitamo se, postoje li nepobitni argumenti za to da danas doista živimo u posljednjem vremenu i da će Isus Krist uskoro opet doći? Maslinska gora je prema Zahariji 14.3 gora na koju će Mesija u posljednjem vremenu ponovo doći kao kralj svijeta. Živimo li u toj epohi? To je naše pitanje. Prije nego započnemo, moramo se pitati što znači posljednje vrijeme. To je tema sa mnogim varijacijama, a Biblija koristi razne sinonime, istoznačnice. Naprimjer, Ezekiel 38.8 kaže na kraju godina. Daniel 8.23 kaže u posljednjem vremenu. Hošeja 3.5 na kraju dana. Joel 4.1 u onim danima i u ono vrijeme. Tipični izrazi koji se opet i opet pojavljuju u vezi sa posljednjim danima. U Novom Zavetu možemo ih također naći, na primjer, Matej 24.3, dovršetak vijeka. 2. Timoteova 3.1, u posljednjim danima. 1. Ivanova 2.18, posljednji je čas. A postoje mnogi drugi izrazi. No ono što svi ovi izrazi imaju zajedničko je sljedeće. Oni govore o vremenu kada će Mesija ponovo doći kao vladar. I sada imamo jedan važan izraz u Bibliji, a to je Mesija. Što to znači? U Bibliji je Mesija opisan kao obećani spasitelj Izraela i svih naroda. Proroci Staroga Zaveta u vremenu prije Isusa Krista su opisali Mesiju na dva potpuno različita načina. Mnoga mjesta u Starom Zavetu govore o njemu kao o Mesiji mučeniku, koji će doći da bi kao žrtva patio i umro za naše grijehe. Pravednik za nepravedne, da bi nas doveo k Bogu. Na primjer, Izaja 53, Psalam 22, Daniel 9, stih 25, itd. Ali druga mjesta govore o Mesiji vladaru, koji će doći na nebeskim oblacima da bi donio pravednost i mir u ovaj svijet. I tu se sad otvara pitanje, kako povezati ova dva potpuno različita opisa? U židovstvu se razvila teorija o dva mesije. Jedan mesija, Mašija ben Josef, mesija sin Josipov, koji će patiti kao Josip odbačen od svoje braće, i Mašijah ben David, mesija sin Davidov, koji će kao David vladati kao kralj. Dva različita mesije, pitanje, ne. Novi Zavet kaže, postoji samo jedan mesija, ali prvi put treba doći kao žrtva i riješiti problem grijeha, dakle mesija mučenik, a drugi put, puno kasnije, u posljednjem vremenu, kao vladajući mesija. U razgovoru sa ortodoksnim židovima možemo objasniti. U Evanđelju po Ivanu 1 čitamo,
o židovima koji su se susreli sa Isusom iz Nazareta i onda su tvrdili: našli smo Mesiju, sina Josipova, Ivan 1.41 i 45. Da, povoćim posvojitelj Isusov se zvao Josip, ali stvar stoji tako da Josip preko mnogih generacija potječe od Davida. Isto tako Marija, majka Isusova, potječe također od Davida, ali po lozi Natanove. Dok Josip potječe po lozi Salamunove. Dakle, ako slijedimo loze preko mnogih generacija unatrag, Marija i Josip su prarodbina. I tako je Mašijah ben Josef isti onaj kao i Mašijah ben David. Dakle, Isus je Mesija mučenik i Mesija kralj. Dakle, radi se o dva različita dolaska pojavljivanja Mesije. Prvi puta kao Mesija mučenik, a drugi put u posljednje vrijeme kao Mesija kralj vladar. Već u Starom zavetu su proroci dali važan ključ za razlikovanje ova dva pojavljivanja i ispravno postavljanje redoslijeda događanja. U svezi Mesije mučenika su rekli: Mesija će biti odbačen od svoga naroda i zato će židovski narod nakon toga biti rasijan među svim narodima. Ali u svezi vladajućeg Mesije su rekli: u epohi prije drugog dolaska Mesije će židovski narod Božjom milošću, nezasluženo, Božjom rukom, opet biti sakupljeni iz svih naroda da bi se vratili u zemlju svojih otaca, najprije u nečistom stanju, a onda se u zemlji nakon svega treba dogoditi probuđenje, kratko prije ponovnog dolaska Mesije. Ovaj antiparalelizam je vrlo impresivan. Mesija mučenik, raseljavanje, Mesija kralj, sakupljanje. Između ova dva dolaska se nalazi duga epoha, jedno dugačko vremensko razdoblje. Sada vam želim pokazati kako je raseljavanje židova povezano sa prvim dolaskom Mesije. Mojsije je već rekao što će se dogoditi ako Izrael ne slijedi Božju riječ i tako ne prihvati Mesiju. 3. Mojsijeva 26.31, pisano oko 1605. prije Krista, Bog govori: gradove ću vaše pretvoriti u ruševine, svetišta vaša ću opustošiti, vaš ugodni miris neću više mirisati. I uistinu, nekoliko godina nakon razapinjanja Isusa, godine 70. Jeruzalem je razoren, hram opustošen i kao posljedica toga dolazi do nestanka židovske države. I od 70. godine do danas nije bilo žrtvovanja u hramu. Svaka riječ se ispunila. Čitam dalje u 3. Mojsijevu 26. Zemlju ću ja pretvoriti u zgarište, tako da će se vaši neprijatelji koji se u njoj nastane zaprepastiti nad njom. Tako da će vam se zemlja pretvoriti u pustaru, a gradovi u ruševine. I doista, u procesu koji je trajao stoljećima, zemlja u kojoj je nekad tekao med i mlijeko, propadala je i s vremenom se pretvorila u neuglednu pustinju. Vrhunac toga dosegnut je u 19. stoljeću. To je bilo ovako. Mark Twain je 1867. godine pisao o svom putovanju kroz zemlju Biblije, koju su u međuvremenu zvali Palestina. U svojoj knjizi Innocents Abroad, Nevini u inozemstvu, piše: zemlja je slabo naseljena, nema ništa ljubkoga za oči. To je zemlja bez perspektive, slomljena, bez nade. Tako je izgledala Palestina u godinama kratko prije prvog vala useljenja židova u godini 1882. koje je započelo u Rusiji. Čitam dalje u 3. Mojsijevu poglavlje 26. Vas ću rasijati po narodima, izvući protiv vas mač iz korica.
Povijesna je činjenica da su od godine 70. novog računanja vremena židovi raspršeni preko svih pet kontinenta. Od Patagonije na jugu Argentinije do Kine, od Sjeverne Amerike, Kanada, SAD, do Australije, od Južne Afrike do Norveške, Švedske. I cijelo vrijeme, kroz stoljeća je židovski narod omrznut, progonjen i uništavan. Tako da od 70. godine do danas možemo slijediti krvavi trag od 13 milijuna ubijenih židova. Sada se možemo pitati, čemu služi ovo dugo međuvrijeme između prvog i drugog dolaska Mesije? Koje je njegovo značenje? No, na ovo je već davno odgovoreno, već u Starom Zavetu. To je velika prilika za nežidovske narode. U svitku Izaije, napisanom oko 700. godine prije Krista, čitamo u Izaja 49.6. Bog govori Mesiji i reče mi, nego ću te postaviti za svjetlost narodima, da spas moj do na kraja zemlje doneseš. A radosna vijest o Mesiji, mučeniku, koji je za naše grijehe umro kao žrtva, raznila se po cijelom svijetu, čak do Eskima i dolje u Južnoj Americi, do Tierra del Fuego, vatrena zemlja, k Indijancima, također do Australije i Tasmanije, do domorodaca, u cijeloj Africi i Aziji i cijeloj Europi do kraja zemlje. Iz Jeruzalema do nakraj svijeta. I točno u ovo isto vrijeme, kada se dobra vijest širila po svih pet kontinenata, Izrael je bio u iseljeništvu. Ljudi su se pitali zašto u Innsbrucku ima židova i u Beču, što oni traže u Moskvi, u Birobidžanu između Kine i Rusije, u Aziji, što oni traže u Indiji, Africi, u arapskom svijetu, što traže u Čileu i Peru, Boliviji, što traže u SAD-u, svuda raštrkani. To je moguće objasniti. Biblija je to predvidjela da će doći Mesija, da ga njegovi neće prihvatiti i da će ga odbaciti i nakon toga da će židovski narod biti rasijan po cijelom svijetu. To se već ispunilo i Biblija kaže da će onaj tko odbije Isusa Krista kao spasitelja za njega, ne židova, kaže Novi Zavjet, da će biti vječno izgubljen, vječno pod sudom Božim. Dakle, ono što su židovi proživjeli u vidljivom svijetu je prešatiranje toga da je najava vječnog suda istina. Nije li tako? Nitko od nas ne može otići s onu stranu i pogledati da li tamo postoji pakao, ali možemo pogledati židovsku povijest i reći sve se točno ispunilo od riječi do riječi. Usput, mjesto koje smo prije čitali, 3. Mojsija 26, u cijelom svijetu se kroz kantora, časan, pjeva samo prigušenim glasom, jer su svjesni da se svaka riječ tako ispunila. No, u Hošeja 3.4 iz 8. stoljeća prije Krista čitamo, jer mnogo će dana sinovi Izraela ostati bez kralja i bez kneza. Nije li to dojmljiv opis židovskog naroda u skoro 2000 godina bez vlastite države, sve do 20. stoljeća, mnogo dana bez kralja i bez kneza, upečačeno kroz sliku lutajućih židova, od getoa do getoa, necijenjeni, omraženi, prezreni, nigdje kod kuće. Ali u posljednjem vremenu treba doći zaokret. I posljednje vrijeme je prema Bibliji vrijeme u kojem se židovski narod ponovo vraća u
zemlju svojih otaca. Objasnili smo da je to započelo 1882. godine prvim valom povratka Židova i nastavilo se do danas tako da se preko 3 milijuna Židova sa svih 5 kontinenta vratilo kući. Dakle, razumijemo, posljednje vrijeme je period od već 133 godine. Na kraju ove periode posljednjeg vremena će Mesija doći kao kralj svijeta i sudac svijetu. Židovski narod treba se vratiti kući u jednom procesu. Ovaj proces je u Bibliji vrlo precizno opisan. Dakle, postoje jasna proročanstva koja pojašnjavaju da će povratak biti u valovima i navedena su konkretna mjesta odakle će se oni vraćati. Iz Sirije, iz Iraka, da će se vraćati iz Sudana i Etiopije, iz Egipta, ali isto tako iz Kine, iz zemlje Senin će se vratiti. I doći će sa krajnjeg zapada, sa krajnjeg juga i tako dalje i tako dalje. Potpuno detaljirano. U knjizi koja je izdana na ovu temu je detaljno navedeno 175 ispunjenih proročanstava koja su se ispunila u vremenu od 1882. do danas. I ova proročanstva jasno pokazuju da živimo u posljednjem vremenu. Pogledajmo sada ovih 40 proročanstava. Prisjetimo se. Dakle, početno vrijeme je također bila perioda koju se jasno može definirati ograniči. Tada je to bilo 135 godina. Nije li tako? Gospodin Isus je tada došao kao Mesija prije više od 2000 godina. Rođen u Betlehemu. Ispunjenje proročanstva Miha 5.1-5.2. Mesija treba biti rođen u Betlehemu. Nebrojena proročanstva su se ispunila u godinama koje su slijedile. Isto tako nakon 70. godine kada je započelo rasijavanje Židova i trajalo je sve do godine 135. nakon Krista, kada su Rimljani zaustavili drugi ustanak Židova i u krvavoj borbi sa milion mrtvih. Tada je država Izrael potpuno uništena, ali Židovi žele živjeti i još jednom su se ustali i pokušali, ali je Adrian brutalno završio ovu pobunu i tada je definitivno počelo raseljavanje. Bez kralja, bez kneza, bez žrtvovanja, kao što piše u Hošea 3. Pogledajmo sada ovih 40 proročanstava koji su se ispunili u posljednjem vremenu. Prvu točku smo već naveli, povratak Židova. 1882. do danas je oko 3 milijuna Židova sa svih 5 kontinenta iz preko 147 zemalja se vratilo u Izrael. U Ezekijelu 36.24, pisano u 6. stoljeću prije Krista, Bog govori Židovima. Tada ću vas sabrati iz svih naroda i skupiti iz svih zemalja, natrag vas dovesti u vašu zemlju. Ono što je lijepo ovdje jeste da nema nikakvog simboličkog govora u ovom tekstu. Svako dijete razumije što se time misli. Svaka odrasla osoba razumije izvješće i točno tako se ispunilo u našem vremenu. Bez paralele u povijesti. Narod koji će nakon 2000 godina biti ponovo okupljen. Ali to je samo jedna točka od svih 175. Točka 2. Oživljavanje hebrejskog jezika. U Izaiji 19. se nalazi proročanstvo o Egiptu u posljednjem vremenu. Ovo proročanstvo se proseže sve do vremena kada će Mesija ponovo vladati i tu stoji u 18. stihu. U onaj će se dan u zemlji egipatskoj 5 gradova što govore kanaanskim, to znači hebrejskim, jezikom. Ovo je interesantno. U Starom zavjetu je Lešon Kanaan, jezik Kanana,
oznaka za hebrejski jezik. To je bio dijalekt kanaanaca kojeg su Abraham, Izak i Jakov preuzeli. To je hebrejski. Ali stvari stoje tako da se u Isusovo vrijeme u zemlji Izrael govorilo hebrejski kao živi jezik, osobito u Jeruzalemu. Paralelno su Židovi govorili također i aramejski. Jedan uz drugi su se koristila ova dva jezika, ali u Jeruzalemu je bilo tako da se ne prolazi sa aramejskim. Moralo se znati hebrejski. Dakle, u to vrijeme su to bili živi jezici u zemlji, ali definitivnim uništenjem države Izrael u 135. godini nestao je hebrejski jezik kao govorni jezik. Židovi su preuzimali jezike država i naroda među koje su bili raspršeni i hebrejski se više nije govorio u inozemstvu. Samo još u sinagogama za čitanje Biblije, za molitve itd. I tako je hebrejski postao mrtvi jezik, a Kanaanci su izgubili svoj jezik također. U Libanonu se govorilo feničanski, to je jedan kanaanski dijalekt, sve do islamskog osvajanja zemlje u 7. stoljeću nakon Krista. I od tada se u Libanonu koristi arapski. Libanonci nisu stvarni Arapi, nego govore arapski. Dakle, Libanonci potječu od starih Feničana, to je Kanaanaca. Dakle, jezik Kanaanaca nije više postojao stoljećima i hebrejski se više nije govorio. E sad bi moglo biti problema kod čitanja Biblije. Zamislite srednji vijek, godina 1200, negdje u Kurdistanu i čita se Izaja 19. Govore kanaanskim jezikom. Kakva bi bila reakcija, za ne? Pa čak ni mi ne govorimo hebrejski. Kako je onda moguće da će se u Egiptu, u tisućgodišnjem kraljestvu, dakle u kraljestvu Mesije, govoriti hebrejski? I onda je došao Eliezer ben Jehuda, 1858. do 1922. On je bio litavski židov koji si utuvio u glavu. Kada se židovi vraćaju u Palestinu, tada bi trebali govoriti jezikom starih proroka, a ne samo jidiš, niti ruski, niti francuski, niti bilo koji drugi jezik, nego hebrejski. On je odlučio godine 1881. poći u zemlju predaka i započeo je podučavati na hebrejskom. I godinama je radio na projektu riječnika i pronalasku novih riječi na hebrejskom jeziku za moderni život. Dakle, nove riječi na hebrejskom za modern život. Naprimjer, kako bi se na hebrejskom moglo reći orkestar? Ili kako bi se na hebrejskom moglo reći zrakoplov? Od 1906. postoje, dakle, avioni, zrakoplovi konstruirani od braće Wright. I kako sad ove stvari nazvati na hebrejskom? Tako je on kreirao nove riječi iz izvornog hebrejskog jezika. Kao što smo i mi na našem jeziku morali učiniti zrakoplov, bicikl, kompjutor, računalo, jel? Isto tako se radilo i na hebrejskom. Eliezer ben Jehuda je izdao novina na hebrejskom Ha-Cvi 1884. godine, jer je želio židovima u Palestini pokazati kako se govori hebrejski u svakodnevnom životu. Ali on išao još dalje. Održavao je školska predavanja na hebrejskom, a ortodoksni židovi iz istočne Europe sa svojim dugim zulufima i crnom odjećom su bili užasnuti. Što čini ovaj čovjek? On oskvrnjuje sveti jezik za svakodnevne stvari. Gađali su ga kamenjem kad je išao u škole. Višestruko je izopćivan iz sinagoga, ali on je išao dalje. I onda je rekao Debori, svoje ženi: Debora, naše prvo dijete će biti prvo dijete na svijetu koje će govoriti samo hebrejski. Wow! I Debora je sve slobodno vrijeme, za vrijeme trudnoće, morala učiti hebrejski. Dalje je rekao Eliezer ben Jehuda: u našoj kući se neće govoriti ni jedan drugi jezik osim hebrejskog,
niti jidiš, niti ruski, ništa. Čak i za vrijeme rađanja babice smiju govoriti samo hebrejski. I ako ne znaju hebrejski, onda moraju šutiti. I to se godinama održalo u kući Ben Jehude u Jeruzalemu. I stvarno, Ben Cion je bio prvo dijete koje je znalo samo hebrejski. Nije znao niti jedan drugi jezik. Tako je hebrejski postao sve više i više živi jezik i 20. godina 20. stoljeća se ovaj jezik proroka i otaca mogao čuti u uličicama Jeruzalema. Među djecom koja su se igrala, među ljudima u trgovinama, u svakodnevnom životu. Ovako nešto se nikada prije nije dogodilo, da jezik koji je više od 1000 godina bio mrtav, ponovo oživi. To se radilo i pomoću učenja u vrtićima. Djeca su u vrtićima brzo učila hebrejski i onda su kod kuće podučavali svoje roditelje. Nakon vrtića ili škole, djeca dolaze kući i kažu: Shalom, aba, shalom, ima, manishma, ze kacha jafe, le tzachek, im jeladim aherim, בגן הילדים לשיר שירים יפים, לשמוע סיפורים יפים. To je hebrejski. I tako je hebrejski postao punopravni jezik našeg vremena. Oficijelni jezik države Izrael. Točka 3. Otkup zemlje 1882. do 1940. U Jeremija 32 čitamo: Njive će se za novac kupovati, pisat će se i pečatiti kupovni ugovori, pozivat će se svjedoci u zemlje Benjaminove i u okolici Jeruzalema, u gradovima Judinim i u gradovima Gorja, Šefele, Negeba, jer ću promijeniti udes njihov, riječ je Jahvina. Dakle, povijest Židova od 1882. možemo ovako opisati. Povijest govori da je vrijeme od 1882. do 1940. bilo obilježeno opsežnim otkupom zemlje. Židovi su otkupljivali zemlju uglavnom od arapskih veleposjednika u Damasku i Bejrutu, ili čak iz Kajra. Kupovali su pustinju, pustinsku zemlju, malarijom zaražene močvare, po potpuno pretjeranim cijenama. Cijena zemlje za Židove u Palestini je bila viša nego cijena zemlje u SAD-u. No tako se ispunilo proročanstvo. Njive će se za novac kupovati, pisat će se i pečatiti kupovni ugovori, pozivat će se svjedoci. Ja ću promijeniti udes njihov, riječ je Jahvina. Dakle, iznenada dolazi do zaokreta u sudbini Židova, što 2000 godina nije bilo moguće, zemlja otaca se kupuje ne besplatno, nego otkupljena. Jeremija govori još detaljnije o kupnji i stoga naša točka 4, otkup zemlje u Benjaminu. Čitali smo gdje će se to dogoditi, u zemlji Benjamin i tako dalje. Da, i sada treba uzeti kartu iz biblijskog vremena. Gdje je bilo područje plemena Benjamin u Starom Zavetu? To možemo vidjeti naravno između Jeruzalema i Ramale. Mi danas znamo točno gdje je otkupljivana zemlja. I upravo u ovom području između Jeruzalema i Ramale su kupovane velike površine zemlje. Točka 5. Otkup zemlje u Jeruzalemu. Da, Biblija kaže i u okolici Jeruzalema. I stvarno, činjenica je da je oko Jeruzalema masivno otkupljivana zemlja. Točno kako tu stoji, ne samo u Jeruzalemu, nego i u okolici Jeruzalema. Točka 6. Otkup zemlje. Gorja u Judeji. Da, tu stoji u gradovima Judinim i u gradovima Gorja, kao i u gradovima Šefele. Kako vidite, Gorje se proteže sa sjevera prema jugu i između Jeruzalema, centralnog gora Judeje i Hebrona. Točka 7. Otkup zemlje u Šefeli.
Šefela znači nizina, ali se ne radi o bilo kakvoj nizini. To ne može, na primjer, primijeniti za Nizozemsku. Šefela, to je nizina zapadno od padina brda Judeje prema Sredozemnom moru. Tu su kupovane najveće površine zemlje. Cijelo područje oko Tel Aviva u središtu Šefele masivno je otkupljivano. Točka 8. Otkup zemlje u Negebu. Negeb je južna pustinja u Izraelu, dakle južno od Baršebe. I točno tu, usred pustinje Negeb, otkupljivana je zemlja u velikim površima, kao i u prostoru između Baršebe i pojasa Gaze. I svaka riječ se u potpunosti ispunila. Točka 9. Obnova starozavjetnih gradova. Amos 9.14 i 15, dva zadnja stiha ove proročke knjige, Bog govori: okrenut ću sudbinu naroda moga Izraela. Interesantno, opet ovaj izraz okrenuti sudbinu. Obnovit će gradove srušene i živjeti u njima, saditi vinograde i vino im piti, zasaditi vrtove i jesti njihov rod. Posadit ću ih u zemlju njihovu i nikad se više neće iščupati zemlje koju mi dadoh, veli Jahve, Bog tvoj. Dakle, mi smo danas očevici o tome. Starozavjetni gradovi su postali moderni gradovi sa pulzirajućim životom, točno onako kako ovdje stoji. Ali imamo još više detalja. Točka 10. Vinogradi i vino. Ne govori se samo o obnovi i nastanjivanju gradova, nego i saditi vinograde i vino im piti. Da vam objasnim što je površni čitatelj Biblije. To je onaj koji čita tekst i misli, pa ništa osobito što tu stoji. No ja, oni će vjerovatno zasaditi nekoliko trsova vinove loze i to je to. Ali mora nam biti jasno, kad Bog nešto kaže, onda da to ima uvijek osobito značenje. Da li mi to znali, razumjeli ili ne? Ako čitamo u poniznosti, tada se moramo zamisliti saditi vinograde i vino im piti. Što stoji iza toga? No, znamo iz Starog Zavjeta, ali iz Novog Zavjeta, osobito iz usporedbi, da je poljoprivreda Izraela sadržavala i vinogradarstvo. Isus govori: ja sam pravi trs, vi ste mladice, loze. Znamo nekoliko usporedbi o vinogradarima u evanđeljima i tako dalje. Dakle, vinogradarstvo je bilo jedna od normalnih grana poljoprivrede u Izraelu, ali kada su muslimani u 7. stoljeću zauzeli zemlju Biblije, tada su uništili ovu kulturu jer u islamu se ne smije piti vino. Tako je ova grana potpuno izgubljena. Ali kad su Židovi 1882. došli iz Rusije, a mnogi su bili intelektualci, ja sad im je bilo jasno da moraju postati poljoprivrednici, seljaci, jel? I onda su u kooperativama, kao na primjer kibucima, moshavim, poljoprivrednim krajevima diljem Izraela se organizirali. No, kad intelektualci žele postati seljaci, to se može zakomplicirati. Ali ovdje je to uspjelo. I oni su shvatili, ovo tlo ne vrijedi ništa. Postalo je potpuno loša zemlja. Nije više zemlja u kojoj teče med i mlijeko. I tada su dobili savjet od barona de Rothschild iz Bordeauxa. On je bio veliki proizvođač Bordeaux vina. I on im je rekao, morate uvesti mladice iz Francuske, jer je ova vrsta idealna za ovakvu zemlju. Tako su donijeli francuske trsove, ali je tada upravo bilo vrijeme kada je izbila velika pošast u Francuskoj, koja je kroz štetočine uništila skoro cijelo vinogradarstvo. Dakle, na početku je bilo velikih poteškoća, no kasnije se još jednom započelo sa vinogradarstvom, i to specijalno sa kalifornijskim trsovima. Nakon nekoliko godina od uvoza mladica iz Kalifornije, vinogradarstvo u Izraelu je sve više raslo
i u međuvremenu je postalo snažna grana poljoprivrede, a kvalitet vina je vrhunski i dotiran je nebrojenim zlatnim medaljama. Tako je izgradnja ove grane poljoprivrede u Izraelu bila jedna od važnih stvari, saditi vinograde i vino im piti. Ovo proročanstvo nije nešto usput, nego se ispunilo na upečatljiv način. Točka 11. Voćnjaci. Tu stoji zasaditi vrtove i jesti njihov rod. Moglo bi se reći, pa zasadit će par voćki i to je to. Ne. Pitanje je što bi se još moglo zasaditi, osim vinove loze. Egzotične voćke, naranče, mandarine, mango i tako dalje, pa čak i banane i sve moguće. I tako je Izrael izgradio industriju citrusa sa 900.000 tona godišnje i trećina se izvozi. Uzmite u obzir, Izrael je duplo manje od Švicarske, kao trećina Hrvatske. Dakle, ovo je postalo važna grana izraelske ekonomije. Točka 12. Tuđe loze. Izaja 17.10. U prethodnim stihovima čitamo o ispunjenim proročanstvima iz vremena Izaje i onda prorok preskače u posljednja vremena i s tim u vezi stoji u stihu 10. Zato ćeš saditi ugodne nasade i zasijati ih tuđim lozama. Zar ne, prije 2700 godina bismo mogli reći, a što to znači kad Izaja kaže tuđe loze? Zar loze u zemlji nisu dovoljno dobre? Da, u međuvremenu nisu bile dovoljno dobre i ono što je u zemlji ostalo nakon islamizacije nije bilo za uporabu, to znamo već. I tako su morali uvoziti loze iz Francuske, Kalifornije, pa i Njemačke. I samo tako je ova industrijska grana mogla biti razvijena. Biblija kaže tuđim lozama. Točka 13. Ateizam i socijalizam. No ima nešto što ovome prethodi. U stihu Izaja 17.10 stoji: zaboravio si Boga svog spasenja i nisi se sjetio stijene svoje snage. To ukazuje na to da će u posljednjem vremenu mnogi otpasti od svoje vjere i okrenuti protiv svog naroda. Nama je danas poznato da su začetnici ateizma i socijalizma bili porijeklom Židovi. Isto tako poznato nam je da u neomarksističkom pokretu i dan danas veliki poborci toga su porijeklom Židovi. Točka 14. Pustinja će procvasti. Već na početku smo čitali iz Ezekijela 36.24. Tada ću vas sabrati iz svih naroda i skupiti iz svih zemalja, natrag vas dovesti u vašu zemlju. A par stihova dalje čitamo, 34. i 35. stih, opustjela zemlja bit će opet obrađena. I neće biti pustinja u očima prolaznika, kao na primjer Mark Twain, u čijim je očima ova zemlja bila bez perspektive i bez nade. Tada će se reći: evo zemlje što bijaše pusta, a postade kao vrt edenski. Gle gradova što bijahu pusti, same razvaljene ruševine, a sada su utvrđeni i napućeni. Za mene je svaki put nešto osobito kada odvedem grupe iz Njemačke, Švicarske, Austrije, Francuske u Izrael skoro svake godine
i promatrati one koji su prvi puta tu i kad pogledaju zemlju u proljeće, kada je sva u cvijeću, ali i u jesen isto tako, tada je također mnogo cvijeća u punoj raskoši. Tada može biti presvjedočen o ovome zemlja koja je postala Edenski vrt. Zemlja koja je bila grozno uništena, a danas Izrael proizvodi godišnje 1,3 milijarde reznog cvijeća koje se izvozi u cijeli svijet. Morate si predočiti zemlja za koju se kaže zemlja je slabo naseljena, nema ništa ljubkoga za oči, sada izvozi cvijeće. Već sam o tome govorio u Nizozemskoj i rekao sam im, vi niste jedini. Izrael izvozi također cvijeće. Točka 15. Osnivanje države Izrael. 14. svibnja 1948. Zar ne? Sve što smo do sada proučavali, bilo je povratak Židova, otkup i obnova zemlje, ali u državi do sada nije bilo govora. U Izaija 66.8 čitamo: Tko je takvo što čuo? Tko je takvo što vidio? Može li se zemlja u jednom danu napučiti? Može li se narod odjednom roditi? Odgovor je naravno. Tako se dogodilo 14. svibnja 1948. kad je David Ben Gurion na radiju izjavio: Ovdje je država Izrael. Prošlo je 2000 godina, došlo je Božje vrijeme i Bogu se niko ne može oduprijeti. Grandiozno, zar ne? I tako se ispunilo ovo proročanstvo. U jednom danu je ovaj narod oživio kao država. Ali tu stoji još više toga. I stoga, točka 16. Osnivanje države Izrael usred ratnih događanja 1948. Jer tekst kaže, a Sion, drugim riječima Jeruzalem, tek što je osjetio trudove, rodi svoje sinove. Trudovi su vrlo, vrlo bolni. Ja sam to 6 puta doživio. Naravno, moja žena, ali ja sam duboko suosjećao. Da, trudovi su vrlo bolni i usred ovih bolova velika radost. Ljudsko biće dolazi na svijet. I točno tako je bilo. U studenom 1947. većina UNO članova je glasalo za stvaranje židovske države u Palestini. Arapski svijet je oponirao. Ako se to dogodi, mi ćemo istrijebiti židove i državu odmah uništiti. I upravo nakon što je većina, unatoč otporu, glasala za stvaranje države, u ostalom pod dojmom uništenja Židova u Europi sa 6 milijuna mrtvih, ipak je postojala hrabrost za ovaj čin. Tada je krenuo nezamisliv val terorizma od strane arapskih Palestinaca, no u zemlji su još uvijek bili Englezi, okupacijska sila nakon Prvog svjetskog rata, i oni su u noći između 14. i 15. svibnja 1948. definitivno napustili Palestinu. No već tada je 9 raznih vojski bilo postavljeno uz granicu. Irak, Sirija, Libanon, Transjordan, danas Jordan, kontingent Saudijske Arabije, Jemena, Egipta i druge arapske vojske. Oni su bili spremni za napad u noći 14. na 15. svibanj i totalni rat je započeo. Amerika je još u zadnjem trenutku pokušala spriječiti stvaranje države, ne zato što su bili protiv države Izrael, nego jer su mislili da će sve propasti. I rekli, to nije moguće. Ali Židovi su rekli ne. Sada je prilika tu. Nakon 2000 godina to nam niko neće uzeti. Mi ćemo stvoriti državu. I tada je započeo totalni rat. U jednom danu rođen na svijet, a tek što je osjetio trudove, sin rodi svoje sinove, ovo je stvarno dirljivo. Sada dolazimo do točke 17. Cilj neprijatelja, uništenje Izraela.
U psalmu 83 imamo proročki psalam koji se u prijašnjoj povijesti Izraela nije ispunio, pa ni u Starom Zavetu, ali zato u naše vrijeme. Čitam psalam 83, stih 1, negdje je to stih 2. Ne šuti Jahve, ne budi nijem i nemoj mirovati, Bože. Jer evo, dušmani tvoje buče i mrzitelji tvoje glave podižu protiv naroda se tvoga rote i svjetuju se protiv štićenika tvojih. Govore, dođite, zatrimo ih da ne budu narod, nek se ime Izrael više ne spominje. I to je bio jezik arapskih nacija oko Izraela koji je slijedio nakon glasanja UNO članica u studenom 1947. Mi ćemo naziv Izrael, ako bude osnovana, totalno uništiti. I tako je došlo do ovog užasnog rata 1948. do 1949. koji je tako završio da su svih 9 armija pobjeđene od strane Izraela. Iako Izrael na početku bio bez teškog naoružanja i imao samo 2 aviona. Dakle, došlo je 9 armija u potpunom naoružanju, ali su izgubili. Izrael je preživio, ali u godinama koje slijede, arapske zemlje okolo Izraela su bile opremljene modernim naoružanjem od strane Sovjetskog saveza. I tako su 1967. ove zemlje bile uvjerene da je došlo vrijeme i sad ćemo ih istrijebiti. Predsjednik Egipta, Nasser, rekao je u svibnju 1967. Naš glavni cilj se sastoji u uništenju Izraela. Propaganda je bila tako masivna da je Izrael bio prisiljen učiniti prvi napad. Bilo je jasno da to mora biti kratki rat jer bi inače postojala opasnost za logistiku i opskrbu vojske gorivom i hranom. I tako je u lipnju 1967. došlo do prvog napada od strane Izraela i to tako snažno da je nakon 6 dana bio mir na sve 3 fronte. Pobjeda protiv totalne superiorne sile oko sebe. Ali arapske države su shvatile da je bila velika greška raditi propagandu i unaprijed navijestiti da će doći do uništenja Izraela, jer je tako Izrael mogao napraviti prvi napad. Moramo još jednom napasti, ali ovaj put to mora biti iznenadni napad, neočekivano. To je dovelo do dramatičnog Jom Kipurskog rata 1973. Naprimjer, tada je Sirija poslala svoje trupe na granicu Izraela, ali Izrael odmah bio spreman. Sirijci su se povukli, ali nakon nekog vremena opet krenuli na granicu, a Izrael je opet bio spreman. I tako nekoliko puta, sve dok vlada Izraela nije napravila tešku pogrešku, kad su pomislili, a da, znamo tu igru, dolaze, odlaze. I onda je došao Jom Kipur, najsvjetiji dan u Izraelu. I tada su ugašeni radio i TV stanice. Taj dan su čak nevjernici, agnostici i ateisti išli u sinagoge radi Jom Kipura, dan pomirenja. Dan kada narod priznaje svoje grijehe i moli za oprost. I toga dana je Izrael koordinirano napadnut. Situacija je bila vrlo dramatična. Rezervne postrojbe nisu mogle biti mobilizirane jer nitko nije gledao TV niti slušao radio. No bez rezerve ne bi bilo moguće obraniti Izrael. Na sreću, znalo se, svi su u sinagogama i regularna vojska je poslala vojnike u sinagoge i razglasila mobilizaciju. I druga sreća, taj dan su ulice bile slobodne jer nitko nije radio, niti vozio automobile, pa je intervencija bila vrlo brza, no katastrofa se nije mogla izbjeći jer Izrael nikada nije imao tako puno mrtvih kao u Jom Kipurskom ratu. Tako nešto ne želi nitko proživjeti. Došlo je do točke kada je mogla izbiti totalna katastrofa. I tada se po treći put ispunjava riječ, dođite, zatrimo ih da ne budu narod,
nek se ime Izrael više ne spominje. I nakon toga su se pitali, kad će biti sljedeći put? Točka 18. Savez izraelskih neprijatelja. Arapska liga. Već smo prije čitali prve stihove iz psalma 83. To su neprijatelji koji žele izbrisati Izrael. I korektno je kada netko kritično upita, a o kome to govori ovaj psalam? Jednostavno o neprijateljima općenito? Ne. U sljedećim stihovima je to rečeno. Tu stoji. Zaista, jednodušno se svjetuju i protiv tebe savez sklopiše. Šatori Edomski i Ješmaelci, Moabci i Hagrijici, Gebal i Amon i Amalek, Filisteja sa stanovnicima Tira i Asirci se s njima udružiše, pružiše ruke potomcima Lotovim. Ovdje su navedena imena naroda iz antike, ali ih možemo vrlo točno identificirati i zato nam nije potrebno znanje hebrejskog jezika. Naravno da bi znanje hebrejskog bila dobra pomoć, ali uzmimo jedan dobar biblijski leksikon i pogledajmo što znači Edom, što znači Moab, tko su Ješmaelci, što je Amon. Ovdje stoji da su se razni narodi sakupili i sklopili savez protiv Boga jer žele uništiti Izrael. I tako je 1945. osnovana Arapska liga. Libanon, Sirija, Irak, Jordan, Saudijska Arabija, Jemen i Egipat sa ciljem zaštite ili podrške arapskim Palestincima. Cilj Arapske lige, u osnovnom liga na latinskom znači savez, a ovaj savez je trebao spriječiti da dođe do osnivanja države Izrael nakon Drugog svjetskog rata. I kad je unatoč tome država Izrael osnovana, cilj Arapske lige je u idućim godinama bio uništenje države Izrael. Dakle, bilo je točno, kako je ovdje opisano, zaista jednodušno se svjetuju i protiv tebe savez sklopiše. Arapska liga. Točka 19. Savez izraelskih neprijatelja. Jordan. U psalmu 83:7-8 susrećemo imena Edom, Moab i Amon. Pogledajmo u leksikon. Edom je narod koji potječe od Ezava i bio je nastanjen u današnjem južnom Jordanu, a Moab su Lotovi potomci koji su bili nastanjeni s onu stranu Mrtvog mora u današnjem srednjem Jordanu. I onda Amon su također Lotovi potomci koji su bili nastanjeni sjevernije od Moaba, tamo gdje je sada glavni grad Aman. Ime Aman grad je dobio po imenu naroda Amon. Dakle, ova tri naroda ukazuju na današnje područje Jordana, a Jordan je bio suosnivač Arapske lige. Točka 20. Saudijska Arabija. Tu se spominju Ješmaelci. Oni su potomci Ješmaela, Izmaela, koji je bio praotac mnogih arapskih plemena u arapskoj pustinji i upravo na arapskom poluotoku. Zato se i Muhammed držao Ješmaelitom, onaj čovjek iz Meke. Tako dakle, pojam Ješmaelci upućuje na Saudijski poluotok gdje se danas nalaze Saudijska Arabija i na jugu Jemen. To su također bili suosnivači Arapske lige. Danas postoje više od 20 članova, ali u ovim stihovima se spominju svi suosnivači Arapske lige. Točka 21. Libanon. Ovdje se spominju dva grada.
Gebal i Tir. Tir je jasno grad na jugu Libanona danas. A Gebal na arapskom se drugačije izgovara Džibel, danas Gibelet u sjevernom Libanonu. Libanon je također bio suosnivač lige. To je grozno. Unatoč toga što je tada vodstvo države bilo imenom kršćanstvo i takozvano kršćansko, ali je ovu državu pogodila kletva i to sve do danas. Kršćani su izgubili sve što su imali u politici, utjecaju i slobodi. Savez izraelskih neprijatelja Sirija. Tu se spominju Hagrijci ili Hageriti. To je bio narod koji je nastanjivao prostor na sjeveru Jordana i jugu današnje Sirije, na samoj granici. Time imamo napomenu o području današnje Sirije koja je također bila suosnivač Arapske lige. Točka 23. Pojas Gaze. U stihu 7 se spominje Filisteja. To je zemlja Filistejaca u Starom Zavetu, danas pojas Gaze i okolno područje. Liga je osnovana upravo radi Palestinaca i Filisteja se upravo danas tako zove. Točka 24. Egipat. Tekst govori o Amaleku. Sjetimo se, Izraelci su pod vodstvom Mojsija izašli iz Egipta i došli u Sinajsku pustinju. Na Sinajskom poluotoku prvi neprijatelj koji je izašao pred njih bio je Amalek, 2. Mojsijeva 17. Ovaj poluotok pripada modernom Egiptu koji je suosnivač Arapske lige, također naveden u ovom psalmu. Točka 25. Irak, ili točnije sjeverni Irak. Stih 9 govori o Asircima, a Asirsko carstvo svoje centralno područje ima u današnjem sjevernom Iraku, gdje su bili gradovi Nive, Asur itd. Dakle, Irak je također suosnivač Arapske lige. I sad smo naveli sve, ali tu još stoji pružiše ruke potomcima Lotovim. Da, Amon i Moab su Lotovi sinovi. I tko je bio vođa u ratu protiv Izraela? 48-49. To je bio Jordan. Iračani su došli u pomoć Jordanu, poslali su ruka sinovima Lotovim. Dakle, preciznost proročanstva je jednostavno rečeno grandiozna. Vratimo se sada na 600-dnevni rat, jer to je naša točka 26. Osvajanje Siona, 7. lipnja 1967. Psalam 126 je proročki psalam koji govori o povratku na Sion. A Sion je ime gore na kojoj se nalazi hram, a prošireno može značiti i Jeruzalem. Čitamo. Kad Jahve vraćaše sužnjeve sionske, dakle na goru na kojoj se nalazi hram, bilo nam je ko da snimamo. Usta nam bijehu puna smijeha, a jezik klicanja. Među poganima tad se govorilo, velika im djela Jahve učini. U 600-dnevnom ratu, kod drugog pokušaja totalnog uništenja Izraela, vlada Izraela je rekla, ova egzistencijalna prijetnja daje nam pravo da zauzmemo istočni Jeruzalem i Hramsku goru. To godinama nikada nije bilo pokušano, ali zbog ove prijetnje došla je odluka za napad i uslijedila je zapovjed padobranskoj jedinici da prodrije u stari grad kroz Stjepanova vrata, i u jednoj nevjerojatnoj akciji osvojena je jezgra starog Jeruzalema. Nakon 2000 godina Hramska gora je bila ponovo u rukama Židova.
Nakon 6 dana je bio mir na svim frontovima i uistinu u cijelom svijetu je rečeno velika im djela Jahve učini. I nikad nešto slično nije viđeno. Potpuna pobjeda u 6 dana i Izrael je bio svjestan Gospodinom velika djela učini. Točke 27 i 28. Uzmimo zajedno ovo dvoje, radi se o bijeg i izlazak Židova iz Iraka. Sve do 20. stoljeća postojala je židovska zajednica koja je tamo bila još od babilonskog zarobljeništva u vrijeme kralja Nabukodonozora. U 20. stoljeću oko 150.000 Židova je živjelo još tamo. 1941. je Irak bio jako povezan s nacističkom Njemačkom i tako je 1941. godine došlo do masovnog pokolja Židova u Bagdadu. To je toliko pogodilo Židove u Iraku da su osnovali tajnu organizaciju za bijeg Židova iz Iraka. Tako je došlo do masovnog bijega iz Iraka, često najprije u Iran, a onda natrag u zemlju otaca. A onda je 1950. godine došlo do zaokreta. Vlastodržci u Iraku su zaključili da ilegalnom bijegu moraju stati na kraj. Oni su izjavili da tko god želi može ići i da će njihovu imovinu otkupiti po cijeni od 10% stvarne vrijednosti, ali da se moraju odreći iračkog državljanstva. I tada su postali osobe bez države i državljanstva. No, vlastodržci su računali da će 70.000 ljudi se javiti ili otići, ali 104.000 ljudi se prijavilo i rekli su mi idemo. I tada je došlo do masovnog egzodusa sve do 1952. kad su svi otišli. No, ostalo je nekoliko tisuća tvrdoglavih koji su rekli mi ćemo ostati. Ali u godinama koje slijede je došlo do masovnog progonstva Židova u Iraku. I onda su opet tisuće bježali i bježali, bježali sve do predzaljevski rat 1991. kada ih je bilo oko 100. A danas kažu da tamo ima samo oko 20 starih Židova. Dakle, babilonsko zarobljeništvo je završilo. I u Jeremiji 58 stoji, bježite iz Babilona, to je danas južni Irak, i izađite iz zemlje Kaldejske. Oba dvoje se točno dogodilo. Jeremija 51.6, bježite iz Babilona, nek svak spasi život svoj, da ne izginete s njegova bezakonja, jer ovo je vrijeme Jahvine odmazde, svakom plaća po zasluzi. Točka 29. Bijeg i izlazak pred katastrofom u Iraku. Dakle, Židovi trebaju bježati, izaći iz Babilona, jer će katastrofa zadesiti Babilon. I stvarno, sve se dogodilo do kratko prije katastrofalnog zaljevskog rata 1991. godine sa stotinama tisuća zračnih napada, nezamislivo koja strahota se tu dogodila. A sve je vođeno kroz UNO i sve je bilo pod cenzurom. Napadi su proslijedili brutalnošću koju si ne možemo ni zamisliti. Ali Židovi su otišli, nisu više bili tu. Točka 30. Armija sa kraja svijeta protiv Iraka, 1991. Dakle, ne govori samo Jeremija 50-51 o tome, nego i Izaija 13 i 14. O Babilonu u posljednjim vremenima. I tu stoji Izaija 13.4 na kraju. To Jahve nad vojskama za boj vojsku pregleda. Iz daleka kraja, s granica neba, dolaze oni. Jahve i oruđa gnjeva njegova da svu zemlju poharaju. Naravno, došli su kao alijansa, savez, sa svih 5 kontinenta, preko 500.000 vojnika, ali glavni kontingent je došao iz Sjeverne Amerike, SAD-a,
Stvarno sa kraja svijeta, iza horizonta, s granica neba. I tako je došla vojska s granica neba koja je bila presudna za Irak. Ovu kolijevku čovečanstva. Točka 31. Uništenje Iraka. Čitali smo već, s granica neba dolaze oni, Jahve i oruđa gnjeva njegova, da svu zemlju poharaju. U 100.000 zračnih napada sa laserskim navođenim bombama. Točka 32. Okupljanje mnogih nacija. Tekst kaže, čuj, buka kraljevstava, sakupljenih naroda. Da, bio je to savez už više od 40 nacija sa 5 kontinenta koji se kretao preko bržuljaka južnog Iraka. Točka 33. Ratna buka na brdima. U Izaja 13.4 na početku stoji, čuj, žagor na gorama, kao od silna naroda, čuj, buka kraljevstava sakupljenih naroda. Saveznici, dakle alijansa, su se godine 1991. postavili u Saudijskoj Arabiji na granice Iraka, podijeljeni na 10 fronti. Neki su direktno marširali na Kuwait City, dok su drugi marširali preko gora u Iraku prema istoku južnog Iraka i tako došli iračkoj armiji iza leđa. Iračani su vjerovali da će glavni napad doći sa mora, odakle su došli i lažni napadi, a glavne snage su bile za leđima iračke vojske. Možete li si zamisliti kako se vojska od 500.000 vojnika sa svom ratnom opremom, oklopnim vozilima, tenkovima, kreće po bržuljcima južnog Iraka? Kakva buka! Čuj žagor na gorama kao silna naroda. Točka 34. Osvajanje Babilona. Šok za svijet. 2003. Vidjeli smo da su se mnoga proročanstva Izaije i Jeremija ispunila 1991. ali još uvijek ne sva. Sjećam se još kako su mi rekli, rat je završio, ali ne odgovara tome što stoji u Izaiji. A ja sam rekao, još nije gotovo, još to ide dalje. To je bila samo prva faza i uistinu po židovskom kalendaru, 12 godina kasnije, točno u dan, alijansa je ponovo napala. Stvar stoji tako da u Jeremiji stoji da će Babilon biti osvojen, a 1991. je UNO donio odluku da Irak neće biti osvojen, nego samo da će Kuvajt biti oslobođen. A onda 2003. dolazi do osvajanja zemlje. U Jeremiji 50.22 stoji, ratna se vika čuje u zemlji, poraz strašan. Sa 30.000 zračnih napada, stih 23, o kako li je skršen, razbijen malj cijele zemlje, kako li Babilon posta strašilo naroda. 2003. su milioni izašli na ulice i protestirati protiv SAD-a i alijanse. Što to radite? Što činite Iraku? No oni su nastavili ono što je UNO 1991. inscenirao ili vodio, tako moram formulirati, isceniranje je bilo od SAD-a. No rezultat je bio, Babilon je postao strašilom narodima. U cijelom svijetu se govorilo, Amerikanci su prolupali, oni su ludi, što li to čine? Da, to je bio šok za ovaj svijet, ali time se ispunila proročka riječ. Točka 35. Osvajanje Bagdada. Moram kratko objasniti. Saddam Hussein je sebe smatrao drugim kraljem Nabukodonozorom. Zato je dao restaurirati stari Babilon, gradske zidove, palaču Nabukodonozora, razne babilonske hramove itd. Postavio je gigantne slike diljem zemlje sa prizorima palača i cara Nabukodonozora sa pozadinom starog grada Babilona sa ištarinim vratima koje su danas u Berlinu, original,
a sada mi je dao ponovo izgraditi ova vrata u Iraku. I sad čitamo u Jeremija 51.31. U godini 2003. je postao sigurnosni obrambeni prsten oko Bagdada i razmišljalo se kako to probiti. I odjednom došla vijest, iznenađujuće brzo, saveznici su opkolili grad sa svih strana i prodrli su čak u središte grada. Jeremija 51.31. Teklič tekliča prestiže, glasnik juri za glasnikom da jave kralju Babilonskom da mu je grad sa svih strana zauzet, a prijelazi da su zaposjednuti. I to nas vodi do točke 36. Prijelazi na Tigrisu zaposjednuti. Naravno, saveznici su zauzeli prijelaz na Tigrisu. Točka 37. Palače su spaljene. Još jednom stih 32. Prijelazi zaposjednuti, tvrđene ognjem popaljene, a ratnici prestrašeni. Riječ za palače koja se ovdje koristi na hebrejskom se zove agam. Množina agamin, a znači jezerce, tvrđava ili palača. No ovdje je riječ o palačama Sadama Huseina koje su popaljene, a slike toga su kružile cijelim svijetom. Mnoge palače koje su trebali služiti kao zaštita, sve su popaljene. Točka 38. Iznenadni kraj borbi. Neočekivano brzo nakon 25 dana je prva faza rata bila ostvarena. Nitko to nije očekivao, ali Jeremija 51.30 stoji. Nebojše Babilonske odustaše od borbe, u utvrdama posjedaše. Špigel u prosincu 2003. piše kako jedan irački oficir priča kako su vojnici bili motivirani za rat i odjednom jednog dana jedan dio njih više nije bio tu. Sljedeći dan još manje i na kraju je ostao sam ili skoro sam. Svi su pobjegli. Najbolje Babilonske odustaše od borbe, u utvrdama posjedaše, nesta sile njihove, postadoše kao žene, spaljeni su domovi njihovi, polomljeni zasuni na vratima. I to nas vodi do točke 39, bombardiranje skloništa. Spaljeni su domovi njihovi, domovi heroja, polomljeni zasuni na vratima. I točka 40, bogatstvo Babilona u rukama njegovih protivnika. Zar ne, svako bi mogao proročki reći, znali smo to već odavno, Amerikanci uvijek hoće naftu. Na to kažem samo, to smo od uvijek znali, to stoji u Bibliji već 2600 godina, da će Babilon biti oplijenjen, a Irak ima drugo najveće nalazište nafte u svijetu. Jeremija 50.10 kaže, Kaldeja, to je Babilon, će biti oplijenjena, do mile volje nju će pljačkati, riječ je Jahvena. I stvarno, u godinama koje slijede su se mnoge privatne tvrtke obogatile kroz biznis u ovoj zemlji. Jeremija 51.13. Bog govori Babilonu. O, ti što prebivaš na velikim vodama, Eufrat i Tigris, i bogat blagom svakojakim, sad ti svršetak dođe, kraj tvoje lakomosti. Želim još napomenuti, proročanstvo još nije pri kraju. Postoji još i buduća faza. Izaja i Jeremija govore o totalnom uništenju južnog Iraka, tako da ovo područje neće više biti nastanjivo. Arapin ondje neće dizati šatora, niti će pastiri ondje počivati. Izaja 13.20. Jahve, ti sam reče da ćeš zatrti ovo mjesto, te u njemu ničega više neće biti, ni čovjeka, ni živinčeta, nego će postati vječna pustinja. Jeremija 51.62. A internacionalni pomagači kažu, htjeli smo izliječiti Babilon, ali nije ozdravio. Godinama se pokušava ozdraviti ovaj Irak
i uvesti demokraciju, ali bombe idu dalje, i to cijelo vrijeme, svaki dan. A kada se uzdigne dim prema oblacima, onda kažu, htjeli smo izliječiti Babilon, ali nije ozdravio. I što dalje kažu internacionalni pomagači, pođimo svaki u svoju zemlju. I tako si možemo postaviti pitanje, živimo li stvarno u zadnjem vremenu? Jasno. I u tome smo dramatično napredovali. I zajedno sa braćom i sestrama svaki dan trebamo očekivati Gospodina. Amen. Thank you.